naša tajna u svemu tome kako bi mi došli, pa neću reći do slike, ali do siluete budućnosti je posvećenost. Znači, uporno, predano raditi pomoću alata koje već imamo, na primjer, Adižez nam tu daje super stvari, radimo strategiju novu za 2 dana, analiza tržišta konkurencije, pestel, svega onog što očekujemo, umjetne inteligencije, novih tehnologija i na tome raditi, vidjeti šta drugi rade, šta misle, kako se oni postaju prema budućnosti. Na taj način mi dolazimo do toga što bi se moglo dogoditi. Naravno, nikad nije 100% izvjesno, ali je dosta predvidljivo i dosta se na to može napraviti u svakom segmentu, pa tako i u radu s ljudima, ili samo treba osloboditi ljude operative, dati nekima koji imaju dar, koji imaju određene vještine da razmišljaju i na taj način i dugoročno o nekim nestandardnim stvarima i dopustiti im da daju prijedloge kako unaprijediti te stvari, pa tako i odnose s ljudima.